Za početak je potrebno da obnovimo ili usvojimo vježbu pravilnog trbušnog disanja. Zašto je trbušno disanje bitno? Pravilno, duboko trbušno disanje omogućava da utječemo na naš živčani sustav i to parasimpatikus, tako da mi disanjem, dakle svojim tijelom, svjesnim procesom disanja, možemo potaknuti opuštanje. Usporavanjem disanja mi usporavamo rad srca i utječemo na puno toga u našem tijelu. Kada nam je teško, ako ste primijetili, mnogi ljudi otpuhuju. Dakle, mi tražimo načine da činimo nešto sa disanjem. Upravo svjesno, ciljano disanje je ono što pomaže u situacijama stresa, straha, nervoze, zabrinutosti, ljutnje i mnogih neugodnih emocija. Pomaže nam da se opustimo, da otpustimo dio negativne energije i da se relaksiramo. Za početak se smjestite udobno. Možete sjediti na stolici, možete biti potpuno naslonjeni, možete sjesti na prvi dio stolice, tako da smo stabilni, da se držimo snagom svojih leđa i kralježnice. Neki žele i leći, kako god vam odgovara. U pravilnom dijafragmatskom disanju važniji je zapravo izdah, pravilan i dugačak izdah u odnosu na sam udah. Stoga ćemo za početak samo obratiti pažnju kako dišemo. Samo vidite do kud vam ulazi zrak kad udišete, bez da išta mijenjamo. Dakle, da li zrak se zadržava tu negdje, tu ili ide skroz negdje do trbuha. Samo nastavite disat i obratite pažnju svatko za sebe. Kada ste primijetili gdje smo trenutno, tad ćemo se usredotočiti na dugačak izdah. Dakle, jednostavno počnite izdisati na usta. Ako vam je lakše, možete i na nos, no na usta je dobro, jer tad možemo i čuti naš izdah. I zapravo je učinkovitost nešto veća kad izdišemo na usta, a udišemo na nos. Izdišite što duže možete. A ja ću nam pustiti laganu glazbu za još ljepše opuštanje. Dakle, izdah na usta. Koliko god dugo možete. I udah na nos. Možete zatvoriti oči. Dogodit će se jedna zanimljiva stvar, a to je da kada doista izdahnemo sav zrak van, tada naše tijelo grozničavo udiše kisik i uzima si točno onoliko kisika koliko nam je potrebno. A samim dugačkim izdisajem mi istiskujemo sav stari zrak koji se skupio u raznim sitnim, dalekim predjelima našeg tijela, naših pluća. A to je vrlo važno. Malo ću smanjiti glazbu. Nadam se da sad čujete i glazbu i mene.
Dakle, dugačak spori izdah, najduže što možete. U početku možete malo i forsirati da osjetite razliku i da uvježbamo. Dakle, kad vam se čini da više ne možete izdisati zrak van, tada izdahnite još malo. Otprilike ovako. Dakle, sad namjerno malo forsiramo da osjetimo razliku i da uvježbamo. Dakle, svojim tempom, nakon što smo ovako malo isforsirali da osjetimo, možete nastaviti svojim tempom. Možete si i brojati, to je jako dobar način. U sebi brojite da izdah primjerice traje do 4-5, a udah da traje do 2-3. Pokušajte što više povećati, da vam izdah traje do 10, a da udišete dok brojite do 5-6. Takav jedan način disanja može izazvati duboku relaksaciju, osjećaj radosti, mira i zadovoljstva. Evo idemo par minuta pokušati zajedno. Zatvorite oči, udobno se smjestite, slušajte glazbu i koncentrirajte se na duplo duže izdisanje i na duboki, spontani udah, da nam tijelo uzme točno onoliku količinu kisika kolika nam treba za zdravlje. Kisik je izuzetno bitan za zdravlje tijela. Postoje saznanja koje pokazuju da ako opskrbljujemo kisikom, dovoljnom količinom kisika naše tijelo, da to može prevenirati mnoge i vrlo opasne bolesti. Dišimo, ispuštamo stari zrak i uzmimo iscjeljujući i neophodan kisik. Uživajte. Dugačak izdah na usta i spori udah na nos. Spori i dugačak izdah na usta i spori i dugačak udah na nos. I nastavite slobodno sami uz glazbu po svom izboru. Puno mira i unutarnjeg zadovoljstva vam želim.